na međuresornom razmjenu još uvijek u tijeku, ono što kad bude definiran cijelokupni paket, bit ćete naravno o tome razvati. No, odustajete od ideje da se povezuje sa politikom? Ja odustajem od ideje da u zemlji poput Hrvatske, čiji bruto domaći proizvod dobrim dijelom ovisi o turizmu i ovoj turističkoj sezoni, one koji su odgovorni dodatno nadalje. A one koji su neodgovorni da im na to prošli. Za svoje nosveć kažem da je 70% turistički djelatnih zapravo cijesti. Mogu vam da još tu motiviramo? Dakle, motiviramo sve one koji funkcioniraju na razini Republike Hrvatske, na razini našeg gospodarstva. Naše gospodarstvo, odnosno turistički sektor, sektor usluga, nisu samo djelatnici koji su zaposleni u hotelima, odnosno restoranima. Tu je broj usluga koje se pružaju puno širi. Još jednom ćemo naglasiti činjenicu da mediteranske zemlje koje su orijentirane na turizam i iz turizma generiraju svoje većinu svojih prihoda, odnosno dolaze svojih prihoda, jedva čekaju da neka od nas zakaže u cijepljenju i da se broj zaraženih poveća. Sjajan primjer za to je Malta koja u ovom trenutku ima na razini države preko 80% procijepljenih. Destinacije poput Malte zasigurno će imati sezonu kako te željkuju. Mi ukoliko to želimo, ukoliko želimo da ova sezona traje, ukoliko želimo da se Hrvatske tijekom ove i početkom sljedeće godine potpuno oporavi od COVID krize 2020. godine, moramo biti odgovorni. Odgovornost znači cijepljenje, odgovornost znači omogućiti sebi, ljudima oko sebe i hrvatskoj ekonomiji da idemo dalje svi zajedno u jednu bolju 2022. Hrvatskoj moraju biti motivirani, odnosno trebaju biti motivirani da se cijepe i da na taj način doprinesu ekonomskom rastu zemlje, ali i zdravlju ljudi oko sebe i svom vlastitom. Dakle, troškovi u konačnici osobe koja je oboljela od COVID i završi na bolničkom liječenju su enormni. Zašto im ne nadoknaditi troškove onima koji se ne cijepe ako im se razviju komplikacije? Dakle, još jedno, ideja nam je da stimuliramo odgovornost. Nije ideja da pozvamo odgovor i kažnjavamo ljude, ne, to ne želimo. Mi želimo samo da se uvaži argumentacija, a argumentacija je takva da Delta soj u ovom trenutku širom Europe i svijeta najviše pogađa mlađu populaciju koja je necijepljena i dovodi do velikog broja hospitaliziranih ljudi. Ja ne znam što treba pribrojiti u ovom argumentu da svi zajedno shvatimo da ćemo cijepljenjem rizik od pojave Delta soja u svom okruženju umanjiti u potpunosti i na taj način omogućiti da normalno funkcioniramo mi, naša obitelj i naša okruženja.